način da on mene primijeti kao curu, ono, i da ja saznam šta on voli. Ajme tebe, pa dobro ti to zvuči u teoriji, ali aj ti saznaš šta frik voli. A ta prvo voli Hajduka, pa da idemo skupa na utakmice. Jedino što znamo je da ona je njegov uvijek sa njim. A nije ni ovo zabaciti. Pa di je viš, zašto ništa ne objavljiva? Evo ga. Mihalić je pjesnik koji uči na gradnji same poezije. Šta Mihalić, šta je to? Mihalić. Ajme, meni ovo moram odmah Karli reći. Neš se od mene sakrit. Isuse Bože, kakav Mihalić. Sad ću odmah zvati, sve ću joj reći. Ma znaš šta bi mi trebali? Trebali bi otići na onu književnu kritiku od Ideova. Ali isto bi volio da je tema Mihalić. Aha, je, brate, otićemo sigurno. Koke, sve sam doznala. Ozna, sve dozna. Znači, mali voli nekog Mihalića. Ne kužin, ali dobro. Ajme, ništa mi ne govore, sve sam vidjela, ja ne znam ono šta je to. Moramo, znači, odmah, atento, idemo u knjižnicu, tražiti sve knjige toga lika, ono, ne vidim drugi način, šta ćemo ono. Ajme, meni ne, ova Mihalićeva mi je pala, ajme ne. Nisam znao da i ti voliš Mihalić. Ali si to zna. To ti svi znaju. Stara vijest. On ti je meni top. Čitam ga non stop. Ozbiljno, pa ne bi nikad rekao da i ti voliš Mihalić. Pa, ako si ti za, moglo bi se mi neka naći, tipa na čaju, na punču ili tako nešto, čitat laganini i tako. Ma, ne mogu, danas Ante me čeka. Ajde, ja ti se onda javim za ono što smo se dogovorili. A ne za Nebojšu. Sad ću napisat imala sam doma, slučajno, viška verziju Mihalićevih originala, pa sam ti odlučila poslati. Poslastica kao i ti. Ovo će ga definitivno oboriti s nogu. Sreća pa ga nisam morala dugo pratiti da bi saznala adresu. Hvala Bogu. Ajme, baš super što smo se svi slučajno sreli ovdje. Mi svaki dan dolazimo, nikad vas nismo vidjeli. Baš čudno i mi smo ovdje svaki dan, pa se nismo nikako primijetili. Ajme, Nebojšice, jesi možda primio nek paketić što sam ti poslala? Mislim, stvarno sam slučajno naletila na to kod kuće. Je, primio sam paketić. Hvala, mnogo hvala. Ajme, cure, evo, nešto nam je iskrslo. Zadnji čas, ništa, naćemo se drugi put. Može, naravno, bit ćemo mi ovdje, čekamo vas. To je stari, ajme družit mi čao, ona luda. Juhu! Ajme, brate, on je ludi, ajmo čao. Mislila sam, tamo sam krenula do Karle. Mislila sam ovako pričat o poeziji, o Mihaliću i tako pa, onda ćete sa mnom, jel' tako? Eno Karle! To je to, imamo ih prijom. Jeste spremni? Slavko Mihalić bio je pjesnik, rođen 1928. godine u Karlovcu gdje je završio osnovnu školu i realku. Otac mu je bio književnik, a majka glumica, pa je tako odrastao okružen kulturom. Završio je filozofski fakultet, a najviše je radio kao novinar. Uređivao je mnoge časopise poput Književne tribine i Mosta, koji pokreće 1964. kada postaje i tajnik društva hrvatskih književnika. Bio je redoviti član HAZU i glavni i odgovorni urednik foruma.
Susastavljač je nekoliko antologija hrvatske poezije, a prevodio je i sa slovenskog jezika. Dobitnik je više književnih nagrada, a umro je 2007. godine u Zagrebu. Opus Slavka Mihalića može se podijeliti u 3 faze. U prvoj fazi, koja traje od 1954. do 1972. teme su mu egzistencijalističke. On govori o smrti, strahu, nesigurnosti, moralnoj pobjedi u nehumanom svijetu. Introspektivno govori o stanju pojedinca. Ironično pjeva o nemogućnosti komunikacije i osamljenosti. Prva Mihalićeva zbirka Komorna muzika sastoji se od 12 pjesama i u sebi je zgusnula politički kolorit te nagovijestila novu poetiku. Ime je zbirke simboličko. Komorna muzika namijenjena je izvođenju u intimnim ugođajima, opreka je muzici, odnosno poeziji, kakva je tada dominirala. Ona poezija koja je glorificirala pobjedu i heroje. Ostale važne zbirke koje pripadaju prvoj fazi njegova stvaralaštva jesu Početak zaborava, Godišnja doba, Posljednja večera, Vrt crnih jabuka. Druga faza trajala je od 1972. do 1987. i komunikativnija je od prve. Povijesnost je otvara prema društvu. Pjesnik je zaokupljen sudbinom pjesme, pjesništva te svijeta općenito. Najpoznatije zbirke iz ove druge faze jesu Klopka za uspomene i Tihe lomače. Godine 1988. počinje treća pjesnikova faza u kojoj se javljaju pjesme u prozi, pjevane tonom mudraca o Domovinskom ratu sa strahom i nadom, pri čemu se metafizika vidi kao jedini spas čovjeka. Neke od zbirki iz ove faze jesu Pandorina kutija i Močvara. Mihalić je egzistencijalni pjesnik, duboko nezadovoljan kako osobno, tako i društvom. Potišten je zbog neslobode, no o užasu progovara bez očaja. U bezizlaznosti zadržava dostojanstvo, stihovi su mu lišeni verbalizma. Sve pjesme piše slobodnim stihom, a njegovo pjesništvo govori u rečenicama. Mihalić je jedan od predstavnika krugovaša, nove generacije pjesnika često nazivani slikovnim pjesnicima, za razliku od kasnijih razlogovaca, čije je pjesništvo opisivano kao pojmovno. Časopis Krugovi pojavio se 1952. godine s namjerom da oslobodi pjesništvo od diktata moći i straha, kao i estetskog dogmatizma komunističke partije te socijalističkog realizma. U eseju Neka bude živost, koji je postao manifestom krugovaša, Vlatko Pavletić iznosi tezu kako stvaranje mora biti slobodno. Autor smije biti i misliti što želi, smije djelovati kritički te biti individualac, jer je individualnost kao etička, tako i estetska kategorija. Iste godine Krleža na Ljubljanskom kongresu drži govor o slobodi umjetničkog stvaranja. Krugovaši se uvelike otvaraju u Europi, inspiriraju se Nerudom, Poom, Eliotovom tradicijom i individualnim talentom i tako snažno prkose tadašnjem društvenom trenutku u kojem je kolektiv bio pred pojedincem. Osim Mihalića i već spomenutog Vlatka Pavletića, u krugovaše se ubrajaju Ivan Slavning, Anton Šoljan, Nikola Miličević, Slobodan Novak, Josip Upačić i mnogi drugi. A sada prelazimo na analizu pjesme Majstor ugasi svijeću. Ta pjesma iz zbirke Klopka za uspomene ironičan je pjesnikov iskaz u kojem se suprotstavlja cenzuri i očekivanjima koje društvo nameće pjesnicima. On pjesnika naziva majstorom jer shvaća pjesništvo kao zanat koji se mukotrpno uči, kao i bilo kakav drugi posao. Mihalić mu govori da ugasi svijeću, čime želi reći da ubije umjetnika u sebi jer došla su ozbiljna vremena, a pjesništvo se u takvim vremenima shvaća kao neprimjereno. Mihalić mu savjetuje da radije utaži svoju strast za pjesništvom u beskorisnom brojenju zvijezda i uzdasima za mladošću. No, on shvaća tu majstorovu želju za pisanjem i shvaća koliko je teško obuzdati riječi. One su poput neposlušnog psa koji na uzici želi se utrgnuti. Zbog toga mu savjetuje da radi uobičajene fizičke poslove kao što su sadnja luka, cijepanje drva i pospremanje tavana.
U stihu bolje da nitko ne vidi tvoje oči pune čuđenja, ponajviše se otkriva Mihalićeva subjektivnost i dokaz da je ova pjesma ironična. On svom majstoru daje kompliment kada mu kaže da ima oči pune čuđenja, što bi se moglo povezati i sa Šimićevim pjesnicima koji su čuđenje u svijetu. Oni su jednostavno drugačiji i drugačije percipiraju svijet, a njihov je zanat takav da uvijek moraju otvoreno i bez ograničenja prikazivati svoju okolinu. I ponovno se otkriva ironija u stihu, pokušaj zapisati imena zvijezda, kada bi majstor sve one zvijezde koje je prebrojao sada trebao zapisati na papir. Izruguje se Mihalić tako i znanstvenicima koji su jednaki entuzijasti kao i pjesnici, ali oni su prihvaćeni u društvu dok pjesnici to nisu. Odbačeni su. Govori mu da bude razuman i da ne piše o proročanstvima, jer bi ga mogli shvatiti kao luđaka te bi mogao narušiti koncept savršenog društva. Ukoliko u svom tekstu nagovijesti propast sustava i države, mogli bi ga optužiti kao izdajnika. Da se ovom pjesmom Mihalić suprotstavlja cenzuri, ponajviše se iskazuje u posljednjoj strofi, kada navodi da se živi u ozbiljnim vremenima u kojima se nikome ništa ne oprašta. Pjesnik može biti ozbiljno kažnjen za svoje riječi, a zločin je taj samo zato što govori istinu. Stoga neka se ugleda na klauna koji plače kada mu se smije i smije kada mu se plače. Mihalić tako majstora ohrabruje da govori, jer je upravo svojim lucidnim i angažiranim svjedočenjem o vremenu i postao majstor. No, preporučuje mu pjevanje s ironijom kao prikladnom retoričkom maskom koja će čuvati njega i snagu njegova svjedočenja. Sada prelazimo na drugu pjesmu koja se zove Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Mihalić je pjesnik grada, ali i pjesnik mora. Već u samome naslovu uočavamo dvije suprotnosti koje nas uvode u samo Mihalićevo stvaralaštvo, jer on često spaja naizgled nespojivo. Naime, spoj parka Zrinjevca, jednog od simbola grada Zagreba, i mora, kao simbola juga Hrvatske, naslučuje već i u predratnim godinama jedinstvo hrvatskoga naroda, što pokazuje pjesnikovu naklonost prema domoljubnoj tematici. Međutim, taj spoj nije isključivo postupak rodoljublja u pjesniku koji iskazuje svoje viđenje jedinstva naroda, bez obzira na prostornu udaljenost. Ovakvo spajanje označava i kompleksnost čovjekova duha, koji nije sazdan isključivo od naklonosti i privrženosti jednom, već od svega uzima pomalo. Osim fizičke dimenzije mora i povezivanja sjevera i juga, pjesnik unosi i simbol metaforičkoga, apstraktnog mora, koje zove drugo more po uskim ulicama. To more navješta je mora nedaća i okolnosti koje će zadesiti Hrvate početkom 90. godina. Pale se i gase svjetionici duha. Tako pjesnik nosi u sebi dva mora. Ono zajedničko, nacionalno, i ono drugo, mračno, unutrašnje more, koje je osobna karta života. Ono burno more koje od pamtivijeka dočarava život, koje se obnavlja i čisti neverama, olujama i tako oslobađa od vječne hrvatske žalosti. More u posljednjim stihovima zadobiva još jednu dimenziju. More kao nalet novih ideja, promjena, svega onoga u čemu će se jedinstvo naroda utopiti i očistiti vječnu žalost. More koje sluti promjene, dotiče i subjekt. U stihovima i ja široko pružam svoje grane. Takvo more najprije dopire do pojedinca, a onda se svojim valovima širi na cijeli narod, koji pak čini, kako Mihalić kaže, milijunski brod koji ne kani odustati. To je tajna plovidbe Zrinjevca, plovidbe koja ohrabruje i uvjerava. I na posljedku obradit ćemo pjesmu Približavanje oluje. Ona i on nalaze se negdje u prirodi, daleko od grada, u osami gdje znatiželjne oči ne mogu prodrijeti u njihovu intimu. I zaista, ljubavni sastanak uspješno je završen. Njena raskopčana haljina upućuje na to da je ljubav konzumirana. Sada bi valjalo otići, vratiti se u vrevu grada. No, taj jedan trenutak podijeljene intimnosti budi različite čustva u ljubavnicima. Ona, Vera, šuti, a on, neimenovani lirski subjekt, riječima nespretno pokušava popuniti prazninu u kojoj lebde još nesmireni doživljaji. Približavanje oluje ne ostavlja im drugog izbora, otići svakako moraju. Svakodnevni život izgrađen je od beskrajnog niza ovakvih trenutaka. Mihalić ne opisuje nešto novo ili irealno. Upravo suprotno.
On uzima sitnicu iz svakodnevnog života, jednu ljudsku dramu, i pretače je u pjesnički jezik. Što više, on ovu situaciju ne pokušava ovjekovječiti uglađenim stilskim sredstvima, metaforama, usporedbama, asonancama. Jedna od ovakvih svakodnevnih situacija zaslužuje da se i realistično nariše. Pjesma zato obiluje razgovornim frazama, poput stiha "Kako je naglo zahladnjelo", na brzinu smišljenim rečenicama i nepovezanim replikama poput "Mi smo sada jedno i čemu govoriti, žuti oblaci obično donesu tuču", te životnim klišeiziranim mudrostima poput "Kažem ti, život je u svemu mnogo jednostavniji". Nije potrebna interpunkcija ni logička povezanost. Razgovor je ogoljen od umjetnih ukrasa da bi naglasak bio na atmosferi proživljavanja mladih ljubavnika. I tu se krije vrijednost Mihalićeve pjesme, u njezinu realističnu dramsku iskazu i psihološkoj uvjerljivosti. Pobliže promatrajući, može se uočiti da razgovor i nije razgovor, govori samo mladić. Tek se iz njegova monologa može osjetiti djevojčina nazočnost, jer joj se ili izravno obraća kao u stihovima "Vera, zašto šutiš?" ili reagira na njene neverbalne podražaje, na primjer prijekorni pogled. "U redu, Vera, nikad neću zaboraviti što si mi darovala." Ona šuti jer nema ništa rječitije od šutnje. Um joj je ispunjen doživljajima, mislima o eventualnim posljedicama i budućnosti. On, s druge strane, nezgrapno pokušava popuniti ne samo tišinu, već i prazninu koju su oboje osjetili nakon konzumiranja ljubavi. Oluja koja se približava nije samo nepredviđena vremenska nepogoda. Ona je refleksija unutarnjih zbivanja u ljubavnicima, simbol prekretnice u njihovu odnosu. Nakon zajedničkog trenutka kratkotrajne strasti, svatko je ponovno ono što je bio. Verina šutnja upućuje na to da je razornost koju donosi Oluja prirodan slijed njihova odnosa. S druge strane, iz njegovih rečenica progovara razum. On joj savjetuje da se sklone od nadolazeće metaforične oluje u onom svakodnevnom životu iz kojeg su i pobjegli. Na kraju pjesme taj će se glas razuma materializirati. Molba da odu, brzo koračaju, ne osvrćući se na to osamljeno mjesto i proživljeni događaj, aludira na to da se promjena zaista dogodila. Oluja se približila, krenuli su naprijed, pogleda uprta u budućnost. Ljubavni je sastanak završen. A završen je i naš video, vidimo se uskoro.